Zatvori oči, udahni duboko i izdahni polako. Osjeti svoje srce, osjeti tihu čežnju, ali bez bola. Samo ljubav, ti si bezbedna, ti si voljena, ti si spremna da primiš ono što ti pripada. Zamisli svog voljenog partnera kako stoji ispred tebe. Njegov pogled je blag, njegovo srce tiho kuca u istom ritmu kao tvoje. Vidite se, prepoznajete jedno drugo, osjećaš kako energija ljubavi teče između vas, topla, čista, iskrena. Ja puštam prošlost i pozivam ljubav natrag u svoj život. Naš odnos se isceljuje sa ljubavlju. Privlačim ljubav koja mi pripada. Moje srce zna put. Ona se vraća iz pravog razloga, u pravo vreme. Mi smo jedno u ljubavi i razumevanju. Zlatna svetlost sada obasjava vas oboje. Ljubav koju odašilješ se vraća još snažnija. Udiši, osjećaš kako se duše zadrži veru, vraća ti se ono što